ljudi vjere. Lijep pozdrav, poštovani slušatelji, na početku još jedne emisije Ljudi vjere, našem zajedničkom nedinom susretu u kojem vam donosimo priče ljudi čije život obilježila vjera. Naš današnji gost, odnosno domaćin je Ivan Jaklin, privremeni orguljaš i kantor crkve Svetog Nikole u Zagrebu već gotovo 50 godina. Za svoj predani rat u crkvi dobio je i posebni blagoslov pape Franje, a Ivan Jaklin prije svega je zaljubljenik u glazbu i iskreni hrvatski domoljub. Premda je završio dva tehnička fakulteta, sebe, osobito sada u Mirovini, vidi kao ljubitelja glazbe. Kao i mnogi, i on je vjeru ponio iz obiteljskog ozrića koja je teško stradala nakon drugog svjetskog rata. Osim obiteljske tragedije i velikog gubitka mojih muških predaka iz prethodnimi generacije, izražavam jednu veliku zahvalnost Bogu koji mi je dao priliku da se rodim u toj i takvoj obitelji gdje je ostao tek jedan muški član moje nekoć velike obitelji i koji je mene zapravo učio sa svojom suprugom, mojom majkom, da se Bogu molim, da Hrvatsku volim i da se nikog ne bojim. U tom smislu nalazio sam već od svoje najranije mladosti susret sa jednim mirom dakle sa nikakvim opterećenjem nego sa mirom koji sam pronalazio u prostorima crkve. Tako da moja sjećanja sežu do vremena kad sam bio dijete 6-7 godina kad me tato vodio u crkvu koja je bila hladna, vlažna, zapuštena, prazna sa jednim župnikom koji je pjevao na meni tada nerazumljivom latinskom jeziku i kojim je skora odgovarao moj slavni prethodnik Tomislav Miškulin Prekrasni i hrvatski glazbenik. A ja sam statom sjedio na jednoj klupici uz sliku gospe Čenstohovske i zamišljao sam se da se nalazim u jednom prostoru koji je na neki način nestvaran kao da ne postoji to su bili recimo ti moji počeci u kojima su ti moji susreti sa crkvom mene činili drugačijim od drugih to se već vidjelo i nakon moje prve svete pričesti u kojoj sam bio jedan od nekolicine mladih dječaka i djevojčica koji su išli na prvu svetu pričest jer pretežni broj na, naših prijatelja iz škole nisu išli na pričest jer je to bilo vrijeme straha govorim to negdje o 61. i 60 druge godine. U gimnazijske dane kad sam krenuo, bilo je posebno zanimljivo vrijeme jer hrvatski narod je 25 godina poslije drugog svjetskog rata na neki način izrasla jedna generacija mladih ljudi koji su u sebi nosili tu jednu hrvatsku nacionalnu i katoličku ideju i koja je rezultirala u vrijeme kad sam bio gimnazijalat, onom deklaracijom o, o hrvatskom jeziku koja je zapravo učinila prve korake prema onome što imamo danas. U to vrijeme razvijao se i pokret zvani Hrvatsko proljeće kojem sam ja odlazeći u Zagreb na studiju 71. godine odmah se priključio i stao sam uz odločne hrvatske ljude. Bio sam bliz sa velikim hrvatskim domoljubom Antom Parađikom koji je pod nesretnim okolnostima na početku domovinskog rata ubijen u Zagrebu. Međutim, u to vrijeme maspuka našega, ja sam bio jedan od polaznika vjeronauka na kaptolu. Na kaptolu su bila dva sjajna Franjevca koji su oko sebe ukupljali reći ću sad jednu brojku koju će se mnoge iznenajiti, 800 hrvatskih sveučilištaraca koji su poha pohađali u to vrijeme na kaptolu u Franjačkom samostanu vjeronauk. Mi smo bili podijeljeni u nekoliko grupa, jedan od vojitelja bio je naš časni Fra Bonamentura Duda, jedan od autora Hrvatske Biblije 1967. a drugi je bio Pater Tadej Vojnović. To je bilo jedno nevjerojatno vrijeme to je bilo jedno izvorište duhovnog života i mira u vrijeme turbulentnih događaja na političkom, gospodarskom pa čak i vjerskom spektru naše domovine. Kad me netko pita kako ti, u kakvom ti je sjećanju ostala 71. godina? Reći ću, to je bila godina kad nije bilo ponočke u katedrali u Zagrebačkoj. Bila je zabranjena, bila je u 8 sati na večer misa Bilo je to vrijeme kada su 10 metara ispred Zagrebačke katedrale bili betonski tuljci sa cvijećem. Iza njih su stajali borbena vozila koja su dovezli policiju koja je rasjeravala na trgu Bana Jelačića hrvatske prosvjetnike, hrvatski puk te godine nije mogao u ponoć slaviti rođenje Isusova. Ja sam isto tako završio nižu glazbenu školu uz osnovnu školu, kasnije gimnazija i moje životno usmjerenje koje me odvelo u tehničke vode, ali moja prevelika ljubav i vjesa sa Varaždinom činilo je to da sam ja vikendom dolazio iz Var u Varaždin iz Zagreba doma, jer smo imali jako lijepo organiziranu grupu mladih u sklopu Franjačkog samostana u Varaždinu, koju je vodio opet jedan znameniti Franjevac, bibličar koji se zvao Filibert Gas i kojeg neizmjerno volim on je danas pokojni čovjek koji je prevodio za tu Kaštelanovu i Dudinu Bibliju psalme. 1974. na moj imedan Imali smo misu u Franjevačkoj crkvi koja je posvećena Svetom Ivanu Krstitelju i Franjevci su pozvali na tu glavnu misu tadašnjeg varaždinskog župnika prečesnog gospodina Josipa Žalca koji je već bio tri godine župnik u Varaždinu i ga uopće nisam poznavao iako je Franjoška crkva od župne crkve Svetog Nikola udaljena 100 metara. Nakon te mise Došao je župnik Žalac među nas, dečke studente koji smo pjevali u zboru, jer Filibert Gas je bio i orguljaš u to vrijeme i mi smo u njegovom zboru, osim što smo i na vrnauke išli pjevali. Rekli je, dečki, tko od vas nas svirati? Ostali sam bez orguljaša. Privremeno trebam nekoga. sad to je meni bilo jedan odbrevan neočekivani poziv, šok, zaista. Ja sam rekao, pa ja sam u školu završio šest godina. Veli, pa daj dođe k meni ovoga svirati ovoga. privremeno dok ne nađem nekoga drugoga. Ja sam rekao, pa dobro, budem kroz ljeto malo pripremal, jer je to bilo u lipnju, pa na jesen bi je onda mogao ja početi svirati. Veli dobro, može dođi. Ja sam istog dana podijelio tu priču sa mojim pokojnim ocem Dragutinom. Kad je to moj tata čuo, tu ponudu, to je bilo 1974. Bila su dosta gruba, loša, ekonomski neizvjesna vremena. Moj tata je sam radio. Ja na studiju u Zagrebu, brat gimnaziju pohađa Varažinsku prvu. Tata me je uzeo za ruku, otišli smo u trgovinu, on je meni toga istoga dana, bio mi je imedan, kupio moje prve orgulje električne. Znam da su bile skupe dobili ih je na kredit ali mi ih je kupio ja sam cijelo ljeto svirao tišao sam našim franjevcima K našem Orguljašu starome, pateru Pankraciju Vupora, koji je bio i moj rođak. I ja sam kod njega školu crkvenoga sviranja Orgulja prošao kroz to ljeto i ja sam 22. rujna je 1974. Prošao, počeo svirati kao privremeno rješenje. I od toga početka sviranja zapravo nikad nisam dobio rješenje. <laughs> i moj status još dan danas je privremeni dakle već mi četrdeset 49. godine imao sam samo prekid 77. kad sam bio 11 mjeseci na službi u vojsci tadašnje države Evo za 45. obljetnicu dobili ste i blagoslov Pape Franje, upravo kao znak zahvale za svoju crkvenu službu Orguljaša u crkvi Svetog Nikole u Varaždinu. Pa eto, to mi, to mi je bila zapravo jedna neočekivana situacija. Naime, moji, moji pjevači sa mojim sinom pripremili su mi za tu misu zahvalnicu 45. obljetnice mojega sviranja pjevanu miso i poslije toga me je župnik pozvao skora da dođem dolje i dao mi je zahvalnicu i papinski blagoslov koji mi je poslao papa Franjo. A to mi je donio u Varaždin naš novi biskup sadašnji, tako da mi je to bila nevjerojatna, nevjerojatno iznenađenje mi je bilo. Ne? Osim toga, znači, vi pjevate, kao što ste rekli, u katedralnom zboru u Varaždinske katedrale. Pomenuli ste, nedjeljom svirate jednu misu jutro, odete u katedralu pjevat, vratite se natrag svirat u crkvu Svetog Nikole. Varaždin je stvarno grad crkava, evo na jednom mjestu, u samom centru ima četiri, odnosno pet crkava, ako se uzme i Sveti Florijan. U katedralnom ravno zboru, kod mog sina, ne, svira, ne, pjevam redovito. Ne pjevam redovito, uglavnom za neke veće, veće blagdane dođem, jer imam svoje obaveze u mojoj župje. Ne? Kao orguljaš kantor imam svoju najdražu misu, nedelju mi jutro u 8 sati. U 10 sati mi je župska i popodne imam u, kod Svetog Florijana u našoj zavjetnoj kapeli protiv požara koju smo sagradili u prvoj polovici 18. stoljeća kao molitva da grad se čuva od požara, to je jedna predivna crkva, lijepo urešena. Kapaciteta ima negdje oko 150 ljudi, može bez problema unutra primiti i tu imamo najstarije orgulje u Hrvata koje datiraju iz vremena prije 1644. godine. Do prije par godina vladalo je uvjerenje da su najstarije hrvatske orgulje u crkvi Svetog Nikoli Tavelića u Šibeniku. Međutim, kasnije se nakon što je uređenje kompletno naših orgulja napravljeno i određeni su papiri pronađeni da su one prije tog datuma izgrađene. Obnova je trajala osam godina i samo pet registara imaju, samo pet registara imaju, međutim su predivne predivne orgulje i ja sam zahvalan da nas je Hrvatsko ministarstvo kulture pratilo jer mi kao župa to financijski ne bi nikako mogli ovoga izvesti. Danas je na tim orguljima, orguljama i određeni koncerti varaždinskih baroknih večeri nekoliko godina unatrag odvijaju. Cijeli svoj radni vijek, inženjer građevine, završili ste i geotehnički, geotehnički fakulte, znači dva tehnička fakulteta, čitav život ste radili upravo u svojoj struci, kao što smo rekli. Sada ste u mirovini, pomenuli ste i prije u razgovoru kako vam, kao što i vama, obiteljski život, dakle vam je i ponikla vjera i danas ste ponosni, prije svega na svoju djecu, na svoju obitelj, da ste tu vjeru mogli prenijeti i svoje obitelji. Evo, jedna od tih stvari je, kao što smo i rekli, sin Višeslav je orgljaš Varaždinske katedrale. Meni je i kroz kor puno mladih obitelji prolazilo sa malom djecom i svi su voljeli na onoj orgljašovi klupici sjediti pored mene kad su svirali i svi su morali meni kad tad dotaknuti koju tipku ili na pedale skočiti da malo uvjetno ću reći pokvare ovoga glas ni izričaj. Međutim, moj sin je redovito sjedio pored mene s desne strane. On je samo gledao. On, nikad, on nikada nije ni jednu tipku za vrijeme dok se nas viral dotaknuo, Ja zapravo nikad nisam ni mislio da bude on glazbenik. Njemu se to tek poslije os osnovne škole dogodila ta ne, jedna neizmjerna ljubav prema glazbi i postigali lijepe rezultate. Ja sam zaista ponosan na nje, njega. Pa i na njegovog sina koji je mali dečko Filip koji ide isto očevim stopama, a usudim se potiho reći i dedin. Brat vam je orguljašali u drugoj župi, u varžnjim župi Svetog Josipa, dakle, možemo reći, glazbeno biti. obitelji. Pogledajte, pa, tradicija te glazbe u našoj obitelji, moj brat i ja pripadamo zapravo trećoj generaciji glazbenika u našoj obitelji, jer mi smo već u pretunne dve generacije imali ljude koji su svirali. Recimo, nas djeti Ivan je sviral Waldhorn rok, dakle, tatina braća koji su ubijeni, 44. i Oni su svirali žičane instrumente, moj tata je svirao harmoniku i uz mene je počeli isto orgulje svirat. Brat ja, brat svira violinu i, i orgulje. A 1975. godine, kad je utemeljen župa Svetog Josipa na sjevernom dijelu grada Varaždina, brat je zapravo sa mnom isto svirao kod Svetog Florijana, ono jedno kraće vrijeme, 74. na jesen, pa do rujna 75. kad je utemeljen Svetog Josip, onda je moj brat otišao na župu Svetoga Josipa i on isto tamo svira, evo, 48 godina, međutim, on nema toliko puno obaveza, on svira samo nedeljom, doći im ja sviram kak je mene moj prvi župnik naučio i na neki način sam si život odredio. Svake srijede sviram na čast Svetoga Josipa, zaštitnika u obitelji Hrvatske domovine, svaki petak svirom na čast srca Isusova kojim su naše obitelji posvećene i nedelja je moj, ako budemo grub, gu dogovorili jedan dosta naporni radni dan praktički ne možeš si, a niti ne želim organizirati život, jer kad ne bi sviralo u tim terminima u kojima sviram, nešto bi mi falilo. I još za kraj ovog našeg razgovora, evo jedna stvar koja još nije dovršena, uz sviranje, vi ste i veliki ljubitelj glazbe, naravno, a ono što bi htjeli ostvariti i završiti, radite već nekoliko godina na tome, spomenuli smo Patra Pankracija, Franjevca koji je djelovao u Varaždinu, je i pjesmarica marijanskih pjesama skupljena koja ima marijanske pjesme stare i po nekoliko stoljeća. On je jedan jako veliki i tužni događaj imao kad je dobio premještaj iz Varaždina na Trsat u momentu kad je u visokoj životnoj dobi počeo restaurirati sam orgulje Franješke crkve u Varaždinu što se njegovim poglavarima nije dopalo. I oni, budući da nisu mogli zaustaviti u tome. Oni su njega jednostavno su mu organizirali premještaj na trsat. I zato njega je to bio jako veliki udarac, žalostan. Došao se oprostiti k nama doma, s našom obitelji s kojima je bio dosta povezan. Ja sam od njega dobio jedan jako bogati arhiv nota, rukopisa. Ja sam prije deseta godina u jednoj specifičnoj situaciji kad sam bil u Gipsu dva mjeseca počeo napokon te njegove arhivsku građu gledati i pronašao sam ogroman broj pjesama većina ih je bila posvećena gospi, koje se više nisu pjevale. Dakle, te pjesme koje sam ja, marom toga dragoga i dobroga čovjeka, i ako mi Bog da sreću da izdam tu knjigu sljedeće godine u moj 50. objetnici, on bude imao posebno mjesto u kojem ću veliku zahvalnost jednom velikom čovjeku. To su jednoglasne, dvoglasne i troglasne kompozicije na čast gospe, ne kao jedan vrhunski izričaj, ali melodijski, kao podloga za jedno novo vrijeme, kad će konzervativno se naći ljudi koji će u tome pronaći jedan rudnik kojemu će oni dalje raditi obrade tih skladbi. A gospa u tim mojim pjesmama je zapravo podijeljena u nekoliko segmenata, dakle kako su joj Hrvati pjevali ili tepali. Gospa je za nas prvo bila djevica, onda je bila majka, pa kraljica. I kad smo počeli graditi njezine domove, dakle četvrti segment knjige su marijanski domovi, to su svetišta koja smo gradili naš, naše gospi, od Bistice, Trsata do Škrpjela, do Aljmaša gore do Subotice do Olova u Bosni. Ja se nadam da ću uspjeti financijski završiti tu konstrukciju i želja bi mi bila da sljedeće godine 13. svibnja je gospa Fatimska, tu knjigu u 50. godini, dakle mojega sviranja ako budem živ ugleda svjetlo dana i da napravim prvu promociju na mariji bistrici Toliko poštovani slušatelji u ovom nedjeljnom susretu ljudi vjere, u kojem nam je o vjeri i svojim životnim vrijednostima govorio Ivan Jeklin iz župe Svetog Nikole u Varaždinu. Orguljaš i kantor, te zaljubljenik, prije svega u istinske vrijednosti. S vama su bili ton majstorica Jadanka Besednik, te Ivan Dukristubičar. Hvala vam i do slušanja.